I danas smo opet sa vama. Cilj Horvatovih 500 stuba. Vjerojatno ako se bavite planinarenjem ili volite prirodu, sigurno ste čuli za famoznih Horvatovih 500 stuba. To je 500 stepenica koje se nalaze na sjevernom dijelu planine Medvednice. Posljednja stuba, znači vrh, se nalazi na nekih 600 metara. Krećemo, parkirat ćemo nakon mjesta Pila i dalje idemo pješke. Očekujemo vruće sunčano vrijeme, ljeto je, znači puno sunca. Nadamo se da će biti neki pogled pa da snimimo i neku panoramu. Ok, to je to, pa sada vidimo rutu i gdje ćemo se parkirati i šta ćemo sve obići. Znači, naša standardna komut ruta. Ruta. Evo ga naš uobičajeni pregled, znači da vidimo. Krećemo pokraj mjesta Pila, kao što smo rekli, evo ga. Znači tu ćemo negdje parkirati automobil. I dalje idemo pješke, evo ovim putem. Gore, idemo u Wood, do izletišta Srnec, po Horvatovim stubama, do vrha. Patuljkova špiljica i spuštamo se natrag. Znači, očekivano vrijeme hoda 2 sata i 59 minuta, 8,05 km, 460 metara uspona. Evo ga, ovo je profil uspona, 11%, evo ovdje je najveći uspon, 23%. Kućica pa ravno, pa još jedan uspon, vidikovac, evo ga, i kraj, i spuštanje povratak. Evo ga, većinom imamo malo alpskog puta, imamo malo planinarskog puta, evo za planinarenje put i neki normalan put. Evo ga, to je znači to. Visina 600 metara posljednje stube i to je otprilike planirana ruta. Evo ga tu. Većina Zagrepčana, recimo ako dolazite iz Zagreba, dolazi ovdje od Male Hunjke ili od Puntjarke. Znači od tu dolaze do Horvatovih 500 stuba i natrag izletnici iz Zagreba. Znači svi vi koji iz Zagreba stižete. A mi ćemo ići pokraj mjesta Pila, znači sjeverno. Znači to je to i sad sljedeća scena koju ćete vidjeti, već smo stigli i parkirali smo automobil. Evo ga, da vidimo gdje smo. Tu smo kod Pile, evo ga, stigli smo i sad pokrećemo navigaciju i idemo Horvatovih 500 stuba. Evo ga, navigation. Evo ga, malo imamo preko ceste, ali to je to. Evo ga, krećemo pa vidimo se, ovdje smo se parkirali, vidite veliko parkiralište za izletnike, evo ga, pa krećemo, ovdje prelazimo potočić preko ovog drvenog mostića, vidite, baš lijepo, evo ga, potok, evo ga, pa idemo dalje. Ovuda vodi struja, evo vidite strujne kabele. I u šumi vidimo, pa ne znam da li je to odron zemlje ili kamenolom ili nešto. Ali evo ga, na putu prema Horvatovih 500 stuba, evo jedan kamenolom ili nešto tako. Pa idemo dalje ovim putem. Nakon početnog uspona dolazimo do skloništa kod križa. Evo ga, ovdje je sklonište. Ovdje je križ. Evo. Evo. I ovdje je znak Horvatove stube 15 minuta. Naše sljedeće odredište, znači 15 minuta desno.
Vi koji dolazite iz Zagreba, vi ćete stići iz ovog smjera Hunjka. 50 minuta, evo ga. Znači sad idemo ovdje, desno, do Horvatovih stuba. Na putu do Horvatovih stuba nailazimo na potok. Evo vidite vodu. Ovuda se spušta, drveće. I ovdje dolje. Evo ovdje je stijena i put. A mi nastavljamo do Horvatovih stuba ovim ovdje putem gore. Evo vidite, pokraj potoka. I evo nas, kod odmorišta Srnec. Stigli smo do druge oznake na našoj mapi. Evo ga, vidite lokaciju na mapi. Vidite uspon, skoro smo na vrhu. Evo, trebalo nam je 1 sat i 10 minuta do ovdje. Evo ga. Evo, tu je, znači, odmorište Srnec. A ovdje gore počinju Horvatove stube, tu krećemo. Evo ga, pa idemo da vidimo koliko je naporno. I evo nas kod spomen ploče planinaru Vladimiru Horvatu koji je izgradio ove stube. Evo ga, ovdje se nalazi i žig. Sad ću vam pokazati. Evo, ovdje se nalazi žig Hrvatskog planinarskog saveza, vidite. I ovdje je spomen ploča i planinaru Tomislavu Jutroviću koji je održavao ove stube. Evo ga, i vidite spomen ploču. Evo ga, tu smo. Evo. Znači, stigli smo. Sad uzmemo žig. Evo ga, ovdje. Uzmemo žig. I onda nastavljamo po stubama. Uspon. Opa. I nakon toga vraćamo se. Evo ga. Da vidimo i na ruti kako to izgleda. Evo ga. Znači odmah ovdje nakon izletišta Srnec. Odmah se nalazi ova spomen ploča. A ovdje se nalazi ulaz u Spilju. Evo vidite. Znači sad ćemo ovuda nastaviti dalje. Da vidimo sad prolaske u Spilju. Malo je usko. Ali evo ga. Kao da ste ovdje. Hop. Jedan put. Drugi put. Evo ga. Opa. Aha, evo još jedan put. Držači, ovdje je strmo. Špilja Medvednica gornja lijevo, Špilja Medvednica donja desno. Evo je slikica. Evo. Pa nastavljamo dalje Horvatovim stubama. Oznaka 300, ovdje se očito nalazi 300. Stuba. Evo ga. Kod 300. Stube nalazi se i Tisin ponor. Evo vidite ovdje voda ponire. Unutri. Evo, ovuda se stube nastavljaju. Službeni vidikovac moj nakon. Evo ga. Znači, to je, tu je moj nakon. Evo ga. Vidite moj natpis. U biti ovaj kamen je vjerojatno moj nakon. Kao klanja se. To bi vjerojatno to značilo. Jer pogled je, a dobro, kroz drveće malo. Nešto malo se kao vidi, ali nije baš. Evo ga. Pa
Pa idemo dalje gore. Iznad mojeg nakona, evo ga, nalazi se kupica za sjedenje, strelice. I kupica se nalazi ovdje jer kao možete sjediti i gledati pogled. Opet nije baš neki, ali evo, odavde se barem nešto vidi šume. Pa nastavljamo ovuda. Oznaka, ne vidi se pročitati, nešto M, Juco, ne znam, tako nešto, i tabla zanimljivosti, evo ga, krš, vidimo o stjenama i o spilji i to, a ovuda idu dalje stube gore. Oznaka 200. Evo kako se penjemo, tako je manji broj. Znači stube su vjerojatno smišljene za spuštanje. Znači mi smo sad kod 200-te, pa još 100-ta stuba. I na početku smo. Znači mi se penjemo stubama, a osmišljene su valjda za spuštanje, ne znam. Patuljkova spilica. Tako je mala da samo patuljci mogu unutra, evo ga. Vidite? Ako ste manji, možete se vjerojatno i vi zavući. Ja neću pokušavati da ne zaglavim. Znači tu gotovo smo kod prve stube Horvatove. Još malo. Evo i sunce nam je stiglo. Probilo se kroz oblake. I sad idemo do početka Horvatovih stuba. Na vrhu smo, 500 Horvatovih stuba. Visinska razlika 103 metra, duljina 300 metara, silazak 10 do 15 minuta. Evo, 500 stuba. Ovdje je znači prva stuba. Iako ja mislim da je izazov popeti se stubama, a ne spustiti, tako da ne znam zašto su numerirane od vrha. Ali eto, tako je kako je. Mi smo se uglavnom popeli, što bi trebalo biti veći izazov nego se spustiti. Evo i tabla, Horvatove stube, sa podacima. Patuljkova špiljica, Vidikovac, to smo sve obišli. Prvi, drugi, Tisin, Ponor, moj nakon, vidjeli ste. Mala pećina, pećina Medvednica, kroz nju smo prošli. Evo, Bistri Jarek, potok. Izletište Srnec, sklonište. Evo, to smo sve vidjeli. Da vidimo u Horvatu. Vlastitim je rukama 7 godina gradio 500 stepenica. Svaki slobodni trenutak odlazio bi u planinu i tamo boravio cijeli dan u potpunoj samoći radeći na izgradnji stuba. Evo vidite, stvarno je volio ovo mjesto. Sunce nam je stiglo. Možete pauzirati video i pročitati sve. I sad nastavljamo dalje. Do sljedećeg mjesta na našoj karti. Da vidimo. Znači sljedeće. Evo sad se nalazimo ovdje. Patuljkova špiljica. I dalje idemo. A dalje nema ništa posebno, samo povratak do skloništa Horvatovog. Evo, sklonište kod križa. Znači tu i tu se vraćamo. Uglavnom, evo ga, ovo je Horvatovih 500 stuba. Pa do izletišta Srnec, vidjeli ste. Evo, lijepo, lijepo, predivno. Ima jedan put ovdje. Mi idemo ovim putem. Vidite po strelici. Pa vidimo se dalje. Na povratku nailazimo evo na veliku količinu stabala pocijepanih. To je sve vjerojatno od hrvatske šumarije. Vidite. Koliko je to drva, ha?
Je to u redu? Ne znam, ali eto, drva se ruše. Evo, pa nastavljamo dalje. Izlazimo na neku livadu, evo vidite, i u daljini se vidi, ha, ostalo gorje, naselja i tako dalje. Mislim da bi ovo trebalo biti na istočnu stranu. Evo, istočnu, možda malo sjeveroistočnu. Evo ga. I ovud vodi put dalje. Evo, u povratku nailazimo na pašnjak. Vidite, i krave se pasu. Znači, neko tu uzgaja goveda. Vidite kak su lijepa velika. Aha. Evo, nečija farma, super. Znači, na Medvednici farma goveda, lijepo. Evo, mi se nastavljamo spuštati planinarskim putem. I opet sad na povratku prolazimo pokraj skloništa kod križa. Evo, tu je sklonište i križ. I vraćamo se istim putem kojim smo stigli ovud dolje. I evo nas, završili smo vrh 500 Horvatovih stuba. Evo ga, sada zaustavimo rutu, nadam se da ćete vidjeti sunce. Evo ga, stop. Finish and save. Kao i uvijek, yes, skip. Evo ga, vrijeme hodanja 2 sata i 28 minuta. 8,7 km, 3,5 km na sat. Evo ga, vidite rutu. Profil uspona. Evo ga. I to je to. Još jedan vrh obiđen. Ako ste vi bili ovdje, ako vam se sviđa, ako planirate ići, evo ga, lajkajte ovaj video, nadam se da će vam pomoći. Pretplatite se, podijelite s prijateljima, ljubiteljima prirode i vidimo se u mojem sljedećem videu. Pozdrav!